Dobro jutro. Danas radimo rižu s tri vrste sira. Za to nam je potrebno riža, maslac, naribani parmezan, punomasni sir, muškatni orašić, bijeli papar, jaja i dimljeni punomasni sir. Prije svega, jaja smo umutili, punomasni sir smo naribali, a dimljeni punomasni sir narezali smo na listiće. Sada u vrelu posoljenu vodu stavimo rižu i kuhamo je 15 minuta. Kada je riža popila vodu od kuhanja, lovna smo maknuli sa vatre, a vatrostalnu posudu grubo smo namazali maslacem. Sada rižu začinimo sa malo muškatnog orašića, bijelim paprom, promiješamo sastojke, polovicu riže rasporedimo po dnu vatrostalne posude. Zatim po riži rasporedimo naribani punomasni sir. Preko njega stavimo dimljeni punomasni sir. Idemo. Posipamo malo parmezana. Prekrijemo s preostalom rižom. Koju također ravnomjerno rasporedimo. Sada uz djelicu s umućenim jajima stavimo naribani parmezan, izmiješamo sastojke, smjesu prelijemo preko riže, rasporedimo je. Po vrhu stavimo još nekoliko kockica maslaca i sve zajedno stavimo peći u pećnicu, zagrijemo na 190 stupnjeva. I nakon 10 do 15 minuta jelo smo izvadili iz pećnice, ostavimo ga da se malo ohladi, a potom ga poslužimo. Uz njega preporučam bijelo vino Sauvignon i to je to. Dobar tek!